Zdravo, prijatelji. Ako trenutno primate mirovinu ili ste osigurani u hrvatskom sustavu zdravstvenog osiguranja, molim vas da ostanete sa mnom do kraja ovog videa, jer ono što ću vam uskoro otkriti moglo bi vam uštediti stotine, a u nekim slučajevima i 1000 eura svake godine. I mislim na pravi novac, ne na vrstu uštedine gdje režete kupone i radujete se 20 centi popusta na konzervu juhe. Govorim o velikim ponavljajućim računima koje plaćate svaki mjesec, a koje po zakonu uopće ne morate plaćati. Evo što većina ljudi nikada ne sazna. Ogroman broj hrvatskih umirovljenika tiho preplaćuje za stvari koje bi država trebala pokriti umjesto njih. Ne zato što su nešto pogriješili, ne zato što ne ispunjavaju uvjete, već jednostavno zato što, a im nitko nikada nije rekao da ti programi postoje. Novac je tu, zahtjevi čekaju da budu predani. I svaki mjesec koji prođe bez djelovanja još je jedan mjesec u kojem preplaćujete za nešto što bi već trebalo biti riješeno. Pregledao sam važeće zakonodavstvo, smjernice Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje i sve promjene za 2026. godinu, 2026. godinu. I pronašao sam 5 konkretnih računa koje milijuni umirovljenika u Hrvatskoj trenutno plaćaju, iako po zakonu ne moraju. Proći ću kroz svaki od njih, reći vam točno tko ispunjava uvjete, kako izgledaju brojke i što možete učiniti. Ostanite do kraja, jer točka 5 je ona o kojoj gotovo nitko ne govori, a za vlasnike nekretnina mogla bi biti najveća od svih. Prije nego što počnemo, ako još niste pretplaćeni na ovaj kanal, pritisnite gumb sada i uključite obavijesti. Pravila oko mirovina, zdravstvenog osiguranja i socijalnih naknada mijenjaju se svake godine. Granice prihoda se pomiču, nastaju novi programi, postojeći se ažuriraju, rokovi dolaze i odlaze. Sve to objašnjavam razumljivim hrvatskim jezikom, kako biste uvijek znali na što zaista imate pravo prije nego što bude prekasno za djelovanje. Pretplatite se sada i krenimo. Račun broj 1. Participacija i doplata u zdravstvu. Mnogi umirovljenici i dalje plaćaju participaciju pri svakom liječničkom pregledu, pretrazi ili pri podizanju lijekova, a da nikada nisu provjerili mora li to zaista biti tako. Ono što većina ne zna. Postoji sustav oslobođenja od participacije za određene kategorije osiguranika. Osobe starije od 65 godina s niskim primanjima, korisnici zajamčene minimalne naknade te osobe s određenim kroničnim bolestima mogu biti potpuno oslobođeni plaćanja participacije. Uz to, ako ste korisnik doplatka za djecu ili naknade za nezaposlene, imate pravo na dodatne olakšice koje većina nikada ne iskoristi. Pitajte izravno u svojoj područnoj službi HZZO-a. Imam li pravo na oslobođenje od participacije? To jedno pitanje može znatno smanjiti vaše mjesečne troškove. Račun broj 2. Troškovi lijekova. Mnogi misle, imam recept od liječnika, pokriven sam, sve je u redu. Ali pokriven biti i ništa ne plaćati, dvije su vrlo različite stvari. Ako primate zajamčenu minimalnu naknadu ili ste korisnik određenih socijalnih naknada, imate pravo na lijekove s liste lijekova HZZO-a bez doplate ili uz znatno smanjenu doplatu. Osim toga, postoje lijekovi na dopunskom i dodatnom zdravstvenom osiguranju, čiji troškovi mogu biti pokriveni u potpunosti ako imate pravo dopunsko osiguranje. Mnogi umirovljenici plaćaju svaki mjesec stotine eura za lijekove koje bi mogli dobiti besplatno ili uz minimalnu doplatu. Pitajte svog izabranog liječnika izravno. Mogu li dobiti ove lijekove bez doplate? To jedno pitanje može promijeniti vašu financijsku situaciju svaki mjesec. Račun broj 3. Računi za energiju i grijanje. Troškovi energije u Hrvatskoj u 2024. i 2025. godini značajno su porasli. Za svakoga tko živi od fiksnih primanja, to nije samo neugodnost, to je pravi financijski udarac mjesec za mjesecom. Ono što većina ljudi ne zna. Postoji naknada za podmirenje troškova stanovanja koju isplaćuje nadležni centar za socijalnu skrb, a koja može pokriti dio troškova grijanja, električne energije i komunalnih usluga. Za samca s primanjima ispod određenog praga, ova naknada može iznositi nekoliko stotina eura godišnje, isplaćenih izravno ili usmjerenih prema davatelju usluge. Uz to, postoje subvencije za energetsku obnovu, stambenih zgrada i obiteljskih kuća kroz program Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, koji sufinancira toplinsku izolaciju,
zamjenu prozora i modernizaciju sustava grijanja, čime se trajno i značajno smanjuju troškovi energije. Obratite se nadležnom centru za socijalnu skrb u svojoj županiji ili nazovite besplatnu liniju 0 800 775 5777. Napomena: ove naknade dodjeljuju se na temelju podnesenog zahtjeva i raspoloživih sredstava. Što prije podnesete, to bolje. Račun broj 4. Previsoki odbici od mirovine koje možete osporiti. Ovo mnoge iznenadi, a radi se o situaciji koju većina umirovljenika uopće ne poznaje. Ako ste u godini neposredno prije ili nakon odlaska u mirovinu imali iznimno visoke prihode, primjerice od prodaje nekretnine, jednokratne isplate životnog osiguranja ili otpremnine, može se dogoditi da Porezna uprava ili HZMO obračunava vaše obveze na temelju te iznimne godine, a ne na temelju vaših trenutnih, znatno nižih prihoda. Rješenje koje gotovo nitko ne koristi. Možete podnijeti žalbu ili zahtjev za ponovni izračun s dokumentacijom koja dokazuje vašu trenutnu prihodovnu situaciju. Ljudi na ovaj način vraćaju 100 eura mjesečno, jednim jedinim administrativnim postupkom. Obratite se nadležnoj ispostavi Porezne uprave ili HZMO-u i pisanim putem zatražite ponovni izračun na temelju vaših trenutnih prihoda. Ne dopustite da preplaćeni iznos ostane u državnoj blagajni. Račun broj 5. Porez na nekretnine i komunalni doprinosi. Ako ste vlasnik stana ili kuće i navršili ste 65 godina, želim vas pitati jedno. Kada vam je zadnji put vaša općina ili grad poslao pismo u kojem su vam objašnjena vaša prava kao starijeg vlasnika nekretnine u pogledu poreza i komunalnih naknada, za većinu vas to pismo nikada nije stiglo. A ipak, mnoge hrvatske jedinice lokalne samouprave nude oslobođenja ili smanjenja komunalnih naknada i poreza za umirovljenike s niskim primanjima. Neke općine i gradovi imaju posebne programe za starije stanovnike kojima se smanjuju komunalni doprinosi, naknade za odvoz otpada ili drugi lokalni nameti. Govorimo o uštedama od nekoliko stotina do ponekad i više od 1000 eura godišnje, samo zato što nikada niste znali da možete zatražiti olakšicu. Zamka je uvijek ista. Morate sami podnijeti zahtjev. Nitko neće doći na vaša vrata i reći: navršili ste 65 godina, evo vaše olakšice. Nazovite komunalni odjel vaše općine ili grada i pitajte izravno koje olakšice na komunalne naknade i poreze postoje za umirovljenike u 2026. godini. Jedan telefonski poziv. To je sve. I ta uštedina može vas pratiti sve dok ste vlasnik te nekretnine. Sažmimo 5 računa. Participacija u zdravstvu koju zakonska oslobođenja mogu znatno smanjiti ili u potpunosti ukinuti. Troškovi lijekova koji uz pravo na socijalnu naknadu ili poseban režim plaćanja mogu pasti na minimum. Troškovi energije za koje naknade Centra za socijalnu skrb i programi energetske obnove pružaju izravnu i dugoročnu pomoć. Previsoki odbici od mirovine koje možete osporiti jednostavnom žalbom i komunalne naknade i porezi za koje gotovo svaka lokalna zajednica ima olakšice za umirovljenike, ali koje vrijede tek kada ih zatražite. Nijedan od ovih programa neće sam doći do vas. Morate znati da postoje i napraviti jedan jedini korak kako biste ih mogli koristiti. Taj korak jedina je stvar koja stoji između vas i tog novca. Ako vam je ovaj video pomogao, pretplatite se na kanal i proslijedite ga nekome tko prima mirovinu, roditelju, susjedu, prijatelju. Jedan jedini razgovor može promijeniti nečiju financijsku situaciju na dugi niz godina. Vidimo se u sljedećem videu.